Ovogodišnji petodnevni program 9. Međunarodnog Kastav Blues Festivala održava se od 4. do 8. kolovoza uz brojne koncerte, glazbene radionice, izložbe i druge aktivnosti. Prva večer Kastav Blues Festivala održana je u Kostreni, u intimnom prostoru terase restorana Bulldog. Nakon mnogobrojnih kostrenskih događanja ovo ljeto, kolovo smo započeli sa Kastav Blues Festivalom koji se evo već druge godine za redom održava i u Kostreni. Sama ideja započela je od turističke zajednice grada Kastva i u zadnjih 9 godina proširilo se na 5 lokacija različitih i 5 večeri za redom. To su Kastav, Miškovo, Čavle, Matulji i Kostrena. Večeras ovdje imamo priliku vidjeti Black Coffee, jedan veliki jazz sastav iz Splita i Tomislava Golubana, jednog od najpoznatijih hrvatskih blues glazbenika. Moram reći da nam je izuzetno drago da sudjelujemo u ovom glazbenom projektu, s obzirom da je u ovih zadnjih 9 godina zaista izrastao u jedan veliki turistički proizvod i kvalitetan turistički sadržaj. Ja bih se također ovom prilikom zahvalila svim sponzorima i donatorima koji su potpomogli ovaj projekat, bez kojih ovo naravno ne bi uspjelo, i nadamo se da ćemo i dalje surađivati sljedećih godina s obzirom da nam je zaista želja da svoj projekat nastavi dalje razvija. Možemo li ipak najaviti što nas očekuje u Kostreni do kraja kolovoza? Evo sad za vikend još imamo, sutra kreće Kostrena Sunrise Festival, koji je trodnevni festival prvi put ove godine elektronske glazbe i koji će se odvijati na 5 lokacija u Kostreni, i to je za nešto mlađu publiku, bit će nešto sportskih sadržaja i nadamo se da će nas vrijeme poslužiti. Na večer, evo, po drugi puta možemo se pohvaliti da smo uz pomoć turističke zajednice dobili domaćinstvo za ovaj hvale vrijedan festival. Kako što vidite, koji prošle godine okupilo se mnoštvo ljudi, što naravno čini zadovoljstvo, jer kad se trud uloži, svima je drago da se okupi čim veći broj ljudi. A posjetitelji su uživali u izvedbama vrhunskih glazbenika. Ovo što čujemo iza mene, ovo je Black Coffee koji su nastupili nakon Tomislava Golubana. Black Coffee je band iz, znači, sastavljen od splitskih i zadarskih glazbenika. Dobitnici su svih najprestižnijih hrvatskih glazbenih nagrada. Kao što vidimo, nastupaju u formaciji sa pjevačicom Martin Thomas iz New Yorka. Prije njih nastupio Tomislav Goluban, isto tako, znači, čovjek koji je bitan za hrvatski blues, koji je uveo zaslužen za uvođenje blues kategorije u nagradu Porin, koji je, ima svoju glazbenu emisiju o bluesu na Hrvatskom radiju na drugom programu i koji je isto dobitnik svih nagrada od statusa do Porina. Dakle, možemo samo reći, posjetite Kastav Blues Festival, imate prilike čuti odlične glazbenike. Ja bih poručio posjetiteljima, gledajte, ajmo ovako, pa i nemate što drugo, dođite i pogledajte ovo. Uvijek je to mjesto dobrih vibracija. Ovih 9 godina prodefilirali su tisuće i tisuće ljudi, nisam čuo nikakve zamjerke. Možda se nekom više ili manje sviđaju neki izvođači, ali uvijek su to dobre vibracije, ulaz je besplatan, dakle nema naplate ulaza. A by the way, svih ovih godina ljudi su imali prilike, zahvaljujući našim suradnicima iz inozemstva, vidjeti neke formacije koje su postigle zavidan planetarni uspjeh, ili recimo do kojih će u sljedećem navratu morati plaćati vrlo skupo ulaznice. Ne? To su bili članovi bendova kao što je Whitesnake, znači Bernie Marsden, tu je bio lani fotograf Alan Messer, dobitnik Grammy-a i autor, ne znam, 850 cover albuma od Johnny Cash-a nadalje. Tu je bio, znači, band King King, trostruki dobitnici Brit Awards-a, sad friški, ne, ono da pričamo o nekim davnim vremenima. Tu su bili suradnici Ike i Tine Turner i tako dalje i tako dalje. Eddie Martin, koji je to prije godinu dana bio jedini britanski izvođač na top 20 američke blues ljestvice. Dakle, ne treba ja govoriti, dovoljno govore njihovi rezultati o kakvom programu se radi. Tomislav Goluban nakon samostalnog nastupa pozvao je na scenu i svoje kolege.
Vrlo su kvalitetni glazbenici ovdje i svaka čast organizatorima i turističkoj zajednici i gradu i gospodinu Damiru Haluliću. Mislim da obavljaju zbilja jedan super posao, ne samo za promociju blues glazbe, nego i za promociju glazbene kulture uopće, jer mislim da ovakvih događanja nam zbilja treba i jedno, nazovimo ga, nekomercijalno muziciranje podiže ljudsku svijest, širi nas kao ljude, potiče prijateljstvo, zajedništvo i jednostavno stvara neke pozitivne u čovjeku i širi tu ljubav i prijateljstvo. To je i razlog zašto se ja bavim s glazbom i zašto sam se odlučio za tu vrstu muziciranja. Nastupam u solo varijanti, onda bude mi se pridružio veliki Michael Messer iz Engleske, koji je, već znamo, i počasni građanin grada Kastva, jedan vrhunski glazbenik koji je jednostavno vrhunski, točka. Nakon toga bude nam se pridružili Damir Halulić. I za sam kraj ovog specijalnog gosta, Roberta Lona Johnsona, koji je u biti isto Amerikanac, ne isto, nego koji je Amerikanac, ali je jedno vrijeme isto boravio u Kastvu, pa je onda otišao na jedan put oko svijeta i evo ga večeras opet ovdje, totalno iznenađenje, tako da budemo, kako sam i rekao, tri države, Hrvatska, Engleska i Amerika u tih kratkih pol sata se našli na pozornici. Užitak je bio slušati u Kostreni prvu večer Kastav Blues festivala, a organizatori vas pozivaju da im se pridružite već danas u Matuljima, u amfiteatru. Koncert počinje od 21 sat i ulaz je slobodan. Hrvatska obilježava Dan pobjede i domovinske zahvalnosti. U općini Kostrena, u crkvi Svete Lucije, koja je nedavno i sanirana, održana je misa, a zatim i mimohod u organizaciji Udruge dragovoljaca i veterana domovinskog rata Kostrena do groblja Svete Lucije, gdje je položeno cvijeće i zapaljene svijeće u spomenik braniteljima domovinskog rata. Obišli su i grobove poginulih. Za nas je današnji dan Oluja jedna od najvećih pobjeda zapravo u hrvatskoj povijesti. Ratovanje smo po prvi puta imali tu sreću da smo mi kao branitelji i dragovoljci domovinskog rata ostvarili tu našu samostalnu, suverenu državu Hrvatsku. Kao što je admiral Domazet jednom rekao na tribini ovdje kod nas, kad imao Oluja je čin dobra. I činjenica čin dobra, da smo, kažem, dobili našu samostalnu i suverenu državu Hrvatsku, koju naši koji su ginuli kroz povijest nisu nikada uspjeli. A mi koliko god smo na neki način možda je tužni zbog ovoga ili zbog onoga, nezadovoljni, ali je naša država i mi smo ponositi na to što smo bili ta generacija koja je zapravo dodijeljena da možemo to doživjeti. Branitelji iz općine Kostrena na kojim bojištima su bili? Pa branitelja sa općine Kostrena bilo nas je negdje oko 220. 20, znači koji su stekli status branitelja, pretežito smo bili 111. i 128. znači Lička bojišnica. Imali smo naravno A bojnu gdje je pokojni Ivica Pajo Opačak poginuo, on je na Kupresu poginuo, ali on je bio specijalna bojna Matija Vlačić. I naravno bilo je puno još dečki sa njima, ne znam, Marija Bugara Sintića koji je iz Kostrene, Josipa Pleteša i tako dalje. Imamo, znači, dosta dečki koji su bili u specijalnim postrojbama. Nažalost imamo dva poginula naša branitelja. A evo, mogu i poslije reći, 27 imamo umrlih, 27 umrlih. Udruga dragovoljaca veterana domovinskog rata Kostrena uz financijsku podršku općine Kostrena izradili su prigodne spomen ploče koje su uoči današnjeg dana uručene obiteljima svih nastradalih, poginulih i umrlih branitelja iz općine Kostrena. Danas su zapaljene svijeće i položeno cvijeće kod središnjeg križa na groblju Sveta Barbara. Polažemo vijence u spomen na naše branitelje i poginule iz općine Kostrena. Kako vidite, sada smo u novijem dijelu groblja. Ovdje je planirano proširenje. U ovoj prvoj fazi napravila se je mrtvačnica, zatim tu u pozadini je kosturnica, centralni križ i biti će spomenik pomorcima. U ovoj fazi smo proširili groblje za 10 grobnih mjesta. Međutim, naravno, to je malo za neku budućnost i mi imamo u sljedećim fazama predviđeno proširenje i grobnih mjesta.
Isto moramo učiniti i na groblju Sveta Lucija. Tamo nam je prioritetno i parkirno parkiralište i parkirno mjesto. Upravo sada radimo na projektiranju u faznome kako bismo mogli, jer investicija nije mala. Planiramo uređenje parkinga i zajedno sa parkingom određeni broj, možda čak i 50-ak grobnih mjesta. Evo, tako da današnji dan na neki način je i uvod u ove naše investicije. Evo, svima koristim priliku da čestitam Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja.